Sadnja voća može se obavljati u jesenskom i proljetnom razdoblju. Iako mnogi voćari još uvijek raspravljaju o tome koje je vrijeme pogodnije za podizanje voćnjaka, mnogi su se odlučili za jesen. Jesenska sadnja najbolja. Svaki idući dan je lošija. Ali ima razlike. Imamo prošlu jesen i ovu sad do Svisveta, kad je bilo izuzetno suho i nije bilo pogodno za sadnju. Onaj ko je sadio voćke, a neki su od nas vozili sadnice lješnjaka, velike plantaže i tako, ja? Onda je bolje saditi i kad je suho, ali uz zalijevanje. Znači mora se voćka zaliti u zemlji. Sad je hvala Bogu kiša, pa je sad evo idealno vrijeme za sadnju. Jesensko razdoblje, kaže Šporčić, ima velik značaj za razvoj najvažnijih biljnog organa, korijena. Ovo sad što je ovako toplo, to je njima idealno. Znači, korijen biljke novo izvađene pa novo posađene dolazi u toplu zemlju. To je za njih topla zemlja i korijen intenzivno raste u ovaj fazi otpadanja lista pa dok se zemlja ne smrzne i tad malo stagnira kad je ono pravo stisne zima i u proljeće čim otpusti vani, znači kad se povećaju temperature, intenzivno ponovo raste korijen. Za svakog početnika koji se odvažio za podizanje voćnjaka, jedna od najvažnijih mjera je priprema tla. Struka savjetuje da se s njom započne već u ljeto. Ako govorimo o nekom malo većem nasadu, obavezno u ljeto pripremati tlo, najvažnija mjera je podrivanje. Čak važnija nego gnojidba. Gnojit možete naknadno uvijek, možete vršiti kalcifikaciju naknadno uvijek, iako je dobro raditi osnovnu gnojidbu. Ali to podrivanje pokazalo se najbolje. Sadnju voća u jesen treba obaviti na poseban način. Dubina i promjer rupe za sadnju trebali bi biti 70 cm. Jer kako ističu voćari, dobro zasađena voćka znači i primljena voćka. Iskopati rupu u dva sloja, gornji i donji. Kad se iskopa donji sloj, gornji sloj se vraća na dno rupe i onda vi možete tu rupu ostaviti da odstoji, što bilo pravilno jedno 3 tjedna, ili ćete tu rupu odmah zatrpavati. Ako zatrpavate odmah, onda moralo se malo i ona donja zemlja nagaziti. Znači da bi se smanjilo slijeganje u toku zime, jer kad padne kiša, zemlja se slegne, voćka može preduboko propast. Jer pri samoj sadnji morate voditi računa da mjesto cijepljenja mora biti vani. Prilikom sadnje i podizanja novog voćnjaka jedna od najvažnijih agrotehničkih mjera je gnojidba. Dobro je znati da gnojivo ne smije biti u neposrednoj blizini korijena. Znači neki stajnjak ili uzmete barem paletirani gnoj pa si stavljate, to sad ima i zakupiti, čak i urednosti im ne smrdi, jako lijepo raditi. Znači iznad sadnice voćka se stavlja u zemlju, nagraje se zemlje, voćka se povuče prema sebi u zrak, da mjesto cijepljenja bude dovoljno vani, kako eto mi savjetujemo, posebno za šljivu, posebno savjetujemo. I to se sve nagazi i na tu nagazite zemlju. 7-8 cm nagazite zemlje, stavljate gore gnoj koji ne smije biti uz za samu voćku. Mora biti jedan mali krug, jedno 10 cm oko nje. Kao iskusan voćar, ali i vlasnik rasadnika Šporčić poručuje, obratite posebnu pozornost prilikom odabira sadnice. Korijen, normalna stvar, je mjesto gdje je cijepita da je sraslo dobro. Sama sadnica nije značajno koliko je velika i visoka, ali je bitno kad ju pogledate da oko vam vaša kaže da je to u redu. Ako je jako tanka, visoka, očito nije dobro. Ako je nešto kržljavo, grbavo, pa vidite sami da ne valja. Bitno je, znači najvažniji dio je korijen i mjesto gdje je se srasla. Čak sama veličina sadnice toliko nije važna. Iako, ako gore nije baš nešto velika, slabo, da će imati korijena dole. Prema podacima Eurostata, u periodu od 2012. do 2017. godine Hrvatska bilježi pad površina pod voćnjacima za 24%. Izgubljeno je oko 1900 hektara. Unatoč tome, sadnice se i dalje kupuju. Osim šljive, prodavači primjećuju i neke nove trendove na tržištu. Trend je kesten, ali s kestenom je problem što ima malo sadnica na tržištu i jako se teško proizvodi. To smo kompletno ovu proizvodnju prodali i već primamo narudžbe za iduću proizvodnju. I dalje se sade orah i to ide dosta dobro, posebno za ekološku poljoprivredu. Sade se lješnjaci, možda čak ukupno po broju najviše se posadi lješnjaka. Ali je recimo sad jedan hit sadnica postala bajam, badem. To su kontinentalni bademi koje smo mi, evo Hrvati, tek otkrili zadnjih možda 15 godina. A struka se nada da će hrvatsko voćarstvo uskoro otkriti rješenje za sve probleme s kojom muku muče naši voćari.